Groznica prvog gradskog prvoligaškog derbija nakon gotovo pola stoljeća zahvatila je i grad pod Marjanom. Posljednji derbi ljubitelji nogometa u Splitu imali su prigode vidjeti 14. svibnja 1961. godine na Starom placu, kada je Hajduk pogocima Andrija Ankovića slavio kao gost sa 2-0. Split je inače osnovan davne 1912. godine, samo godinu nakon Hajduka. Splitski nogomet u ovom trenutku definitivno proživljava svoje dane ponosa. Hajduk je preko tjedna potvrdio nastup u Evropskoj ligi, a Split se nakon pet uvodnih kola sa tri pobjede nalazi u gornjem dijelu ljestvice. Dokaz o nogometnoj euforiji u Splitu podatak je kako je za ovaj derbi 4500 ulaznica planulo u najkraćem mogućem roku. Emocije su podijeljene i cijeli dan u Splitu bilo sve u znaku ovog derbija. Još jedan praznik nogometa na splitski način. Ovo je jedno ludilo, dakle, ja nisam očekivao to, recimo šta se događa od Unire, od prije tri dana do danas u gradu Splitu, vezano za utakmicu, sigurno je stadion od jedno 25-30 ljudi da bija pun. Pa gledajte, ja bih volio stvarno da to bude velika fešta baluna i da ljudi se osjećaju ugodno na našem stadionu. Ko će pobijediti, ko će biti bolji, to ćemo vidjeti na utakmici. Najbitnije je da se svi ljudi ovdje osjećaju i da je ovo jedan praznik nogometa danas u Splitu. Ovdje uvijek je vatra, ovdje će biti žestoko, zato me veseli da ja dođem vidjeti tu utakmicu koja je žestoka i da koja će biti, ja mislim, dobra, ali može biti svašta. Sad se poteže jedna teza, da se igralo na Poljudu, bija bi prepun Poljudu, znači ona davna vremena između Hamburga, Dinama i svi ostali. Ovo što je sad najbitnije, ja znam da će ova utakmica biti fantastična, da će želi pobijediti jedni i drugi i normalno Hajduk u 100. obljetnici želi pobjedu osvojiti titulu. Split se želi maknuti sa dna da jednostavno sad u ovoj situaciji kad pet ispada da osigura status prvoligaša. Mislim da će biti dobra utakmica i ono najbitnije, garantiram da neće biti ekscesa. Dok su splitski treneri jednostavno, dok su naša dica koje smo mi odgajali kroz omladinski pogon i sve to, onda se nešto i dešava. Mislim, nemam ništa protiv stranaca, stranci su i dobro došli. Jednostavno, oni moraju biti jedna ona plus kvaliteta, ne da jednostavno budu ispod prosjeka pa da ih naša djeca izvlače. Znači, napravljen je veliki pomak, svaka čast Špaci i igračima i stvarno, na kraju ono što se ponavljamo, svi ko papagaji, Torcidi, ali ono što je najbitnije, probudili su se svi navijači grada Splita. I za Hajduk, i za Split, nogometni klub. I jednostavno, danas sa užitkom može se doći sa malom djecom na stadion. Ovaj sudar Splita i Hajduka ujedno i dvoboj dva velika trenera, Ivana Katalinića i Stanka Poklepovića, čije je zajedničko druženje započelo još 70. godina prošlog stoljeća, dok je Poklepović bio pomoćnik Tomislavu Iviću, a Ivan Katalinić vratar Hajduka. Zanimljivo je kako je današnji trener Hajduka Stanko Poklepović upravo svoj prvoligaški debi u dresu Splita imao u susretu protiv Hajduka. Zadnju službenu utakmicu Split i Hajduk odigrali su u sezoni 1992-93 u 16. finala Hrvatskog kupa. Split je na Poljudu slavio 3-0. Ipak u uzvratu Hajduk nije dopustio iznenađenje i pobjedom od 4-0 izborio je daljnju fazu natjecanja. Oba sastava u ovaj su derbi ušli sa pobjedama u prošlom kolu. Hajduk je slavio nad Zadrom sa 4-1, dok se Split vratio sa punim plijenom iz Vinkovaca gdje je došao do minimalnog slavlja. Ovaj splitski ogled dodatno je upotpunio i glavni djelitelj pravde, Goran Gabrilo, koji je predvodio sudačku trojku.